Draga braćo i sestre, sretan i blagoslovljen Uskrs. Šibenska biskupija ove godine slavi 725 godina od svog utemeljenja. Želim u godini zahvalnosti doista prepoznati mnoge Božje darove kroz sva ta stoljeća i u ovo naše zadnje vrijeme i rasti u zajedništvu, zajedništvu vjere, zajedništvu crkve, zajedništvu vjernika naše šibenske biskupije. U tom kontekstu razmišljamo o tajnim uskrsnuća, o blagdanu nad blagdanu, nad Božjom riječu koja nam je navještena, a ona spominje dvojicu učenika koja su trčala na grob, ugledala prazan grob, vidjeli složene povoje i ubruse, vidjeli su i povjerovali, kaže pismo. Tek kad su bili spremni vidjeti očima svoje duše, da je sve posve drugačije od onoga što su oni mislili da je stvarnost, tek tada su mogli povjerovati. Zapravo, vjeruju u ono što ne vide, da je Isus uskrsnuo, tada im se otvara pamet da upoznaju pismo, da slože u svome srcu Isusove riječi koje su već bile tu, ali ih do tada nisu razumjeli. Nisu bile dobro posložene da ih mogu shvatiti. Sada spoznaju pismo i znaju da ono govori da Isus treba od mrtvih ustati. Sam im je to govorio i više puta navijestio da povjeruju kad se dogodi. Sada očima vjere gledaju prazan grob, a pisma postaju snagom duha koja će ih nositi da razglase svijetu Krist je uskrsnuo. Brati i sestro, pred kakvim se god izazovom nalazio, kakva god ti kušnja ili sumnja razdirala srce, koliki god teret života nosio poput Isusova križa, potrči i uvjeri se da je grob prazan. Pogledaj očima vjere u Spasitelja i neka te nose njegove riječi. Živi već sada snagom uskrsnuća, snagom otvorenih vrata neba za svakoga koji povjeruje Isus Krist je živ zauvijek i zove nas u vječni život s Bogom. Kako kaže uskrsna pjesma, na grobu pukle sve su stijene, nadvladana je smrti moć i vojske mraka razbijene, sa carstvo svjetla će nam doći. Svim vjernicima i svima koji slave Isusa Krista uskrslo, želim snagu vjere i radost života koja se gradi sa uskrsnim gospodinom. Sretan i blagoslovljen Uskrs.